Priča sa cijenom struje je otprilike dio dobro primijenjenog prljavog PR-a. Najprije je Sanader rekao gradit ćemo nuklearke, aktivirati družbu Adria i odmah su svi zeleni krenuli u borbu protiv nuklearke. Onda je iza toga HEP tražio 54% povećanje cijene, došao je premijer i kaže ne dolazi u obzir. I cijela nacija je sretna što je struja poskupila samo 20%. Svi smo strašno happy, jel? Dakle, priprema terena, ništa drugo. A ova formula o tome da oni koji troše manje od 2000 kW neće plaćati povećanu cijenu, nema veze sa socijalnim poštenjem i pravdom ili primjerice ja u iznajmljenoj zagrebačkoj garsonjeri. Nikako ne mogu 2000 kW godišnje potrošiti i sirotinja koja ima 2-3 djece, jednu plaću i dječji doplatak, njihovim novcem, zato što Sanader tako želi, će meni subvencionirati struju. Pa gdje toga ima?